Hvala gospodine predsjedniče. Kolega Lesar, vi ste ovdje postavili pitanje da li je bilo međuresorskog dogovora vezano za jednu besmislicu da se traži onda domovnica kada je osobna iskaznica potvrda toga. Činjenica je da postoji zakon po kojem država ne može tražiti od građana dokumente sa kojima već podatke sa kojima već raspolaže. Ali činjenica je isto tako da na upit sa kojim bazama podataka država raspolaže dobio sam odgovor da Ministarstvo uprave ne raspolaže sa podacima o bazama podataka s kojima država raspolaže. Drugim riječima, element stvari ne funkcioniraju ne na međuresorskoj, nego vlada naprosto ne poštuje. S druge strane, sami ste već ovdje rekli sa ovim stavom da što tehnologija omogućava potpisni certifikat, identifikacijski certifikat, pretpostavlja odustajanje od papirologije i da vredi naprosto elektronički dokaz. Ali problem je u tome što ne postoji strategija informacijske sigurnosti, ne postoje zakoni i propisi kako će se onda u tome štititi. Prema tome, s ovim se naprosto otvara niz novih pitanja na kojima nema ni blage predodžbe kako ih rješavati, kako se sa time suočiti. I prema tome, o nizu drugih stvari ću govoriti, ali jasna stvar da se ovo radi na pamet, po logici nekakvih tehnoloških mogućnosti inovacija, a bez jednog strateškog i dugoročnog promišljanja. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Dragutin Lesar. Kolega Tuđman, upravo zbog toga sam i otvorio ovu temu. Naime, država najprije meni da dokumenat kojim dokazujem da sam državljanin Republike Hrvatske, a onda me na drugom šalteru traže dokaz da sam državljanin Republike Hrvatske od strane te iste države. I znam za ovu odredbu, međutim ta odredba se gotovo u praksi ne primjenjuje, jer malo pa smo u situaciji dokazivati pred državnim tijelama da smo državljani Republike Hrvatske. Međutim, sada kada imamo ovakvu odredbu i nove osobne iskaznice, u svim propisima u kojima je propisano da netko ima pravo tražiti domovnicu, a ne osobnu iskaznicu, mogu bi to razumjeti samo za one državljane koji nemaju osobnu iskaznicu jer nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj. Ali po ovom zakonu će oni imati pravo na osobnu iskaznicu. Dakle, dokazivanje državljanstva samo jedanput i to prilikom izdavanja osobne iskaznice. Onda smo ispunili svrhu želje da olakšamo građanima da poštuju zakon, da moraju imati osobnu iskaznicu koja je ujedno dokaz o osobnom identitetu i državljanstvu. Naravno da se radi samo o jednom, ali na ovom primjeru želim reći koliko apsurda stvaramo. Ne? I onda to sve vrijedi 5 godina. Hvala lijepa. Poštovani zastupnik Furio Radin, replika. Hvala. Kolega Lesar, pokušat ću vam dati rješenje na to pitanje. U 90% slučajeva uopće nije bitno da li imate ili nemate državljanstvo ako smo članovi Europske unije, nego ako imate ili nemate stalni boravak. Kod nas je državljanstvo uopće precijenjena stvar. Nije običaj pitati u zemljama Europske unije državljanstvo, nego 90% i više od 90% prava, uključujući i prava da se udjeljujete na lokalnim izborima i na regionalnim izborima, sve osim nacionalnih izbora, pravo da plaćate poreze ili da imate olakšice na porez dolazi od toga da li imate stalni boravak. Suprotnost je, spomenuo sam malo prije, više od 1 milijun državljanstva koje je Hrvatska podijelila 90-ih godina i ljudima koji, mnogi od kojih uopće nisu nikad ni bili u Hrvatskoj i koji onda bi na osnovi takvoga dokaza o državljanstvu mogli imati stalni boravak, pa onda i sva prava koja od toga proizlazi. Tako da moj savjet bi bio sljedeći, da ne potenciramo državljanstvo, već potenciramo stalni boravak. To je europski duh. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Dragutin Lesar.
Hvala. Kolega Radin, meni je potpuno jasno da ulaskom Hrvatske u Europsku uniju pitanje boravišta je tema o kojem se rješava niz stvari, ali ipak postoje niz stvari, ali ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi, prava koja jesu vezana na državljanstvo. I ne možemo reći da recimo netko tko nije državljanin Republike Hrvatske može biti imenovan za suca Ustavnog suda. Dakle, tu je pitanje državljanstva. Ili izabran za zastupnika u Hrvatski sabor, jel? Tu je opet pitanje državljanstva. Dakle, postoji niz stvari gdje je državljanstvo velika razlika od onog koji je dobio boravišnu dozvolu, stalnog boravka, privremenog ili bilo kojeg drugog. Ali pitanje državljanstva nije samo pitanje dokazivanja pred državnim tijelima u Hrvatskoj. Građani Hrvatske putuju diljem svijeta, ne samo u Europskoj uniji. A u tim zemljama pitanje državljanstva je također još uvijek nešto što se traži, pita i dokazuje. Poštovana zastupnica Gordana Sobol, replika. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Pa kolega Lesar, ja bih u stvari se htjela očitovati i dijelom podržati vas u stvari u ovom, kad ste govorili o problematici članka 10, odnosno o problematici izdavanja osobne iskaznice za dijete. Naime, ja sam na nekoliko odbora upozorila i dala svoje mišljenje vezano oko ovog članka. Ja smatram da se, dakle, definitivno sa ovakvim odredbama zakomplicira, u stvari, da tako kažem, život, ali prvenstveno roditeljima među kojima nema problema, dakle gdje su normalne bračne zajednice i gdje se sad zbog onih koji su manipulirali ili im je namjera da manipuliraju, u stvari stradaju svi oni drugi. Prvenstveno tu sad govorim i o situacijama u kojima jedan roditelj živi, možda samo da živi u nekom drugom gradu zbog posla recimo, pa je tokom tjedna odsutan, ili još ako ne znam živi ili radi negdje u inozemstvu, recimo pomorac je, pa mora čekati da dođe u neku luku, pa mora pronaći jel tamo naše konzularno predstavništvo da bi dao suglasnost da drugi roditelj može dati zahtjev itd. itd. Dakle, ja sam apelirala na predlagatelja da vidi, žao mi je također što je ovo u hitnom postupku, da vidi mogućnosti kako ovaj dio, dakle, razraditi na način da svedemo, svjesna sam toga da postoji potreba da svedemo mogućnost manipulacije na minimum, a da s druge strane ne otežamo dodatno i financijski, jer morate eventualno dati izjavu, odnosno ovjeriti potpis kod javnog bilježnika itd. Dakle, da u tom dijelu ne opteretimo one obitelji u kojima takvih problema nema. Evo, u tom smislu moja podrška. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Dragutin Lesar. Pardon. Hvala. Kolegice Sobo, hvala vam na potpori. Naime, sličnu raspravu na odredbu članka 10 imao sam i kad je bio ovdje ministar Miljanić u putnim ispravama i tamo je ista odredba napisana. Onaj zakon nije bio u prvom čitanju i ministar je obećao da će dopunska savjetovanja napraviti da se izbjegnu sve ove zamke o kojem sam ja i vi govorili, ali vidite, ovo je sad hitni postupak. Amandmanski reagirati na formulacije članka 10 je gotovo nemoguće. Tu si je Vlada zakomplicirala, ne znam zašto. Ponovno ih upozoravamo da postoji mogućnost velikih problema u primjeni članka 10. Imat ćemo apsurdnu situaciju da ćemo onda kod putnih isprava, nakon što ministar Orsat Miljenić očito je shvatio o čemu se radi, napravi poboljšanja, a ovdje ćemo imati ovakvo zakonsko rješenje. Potpuno nepotrebno.